Sisačko-moslavačka županija je platila ogromnu cijenu u Domovinskom ratu, znači prostor danas koji se definira kao Sisačko-moslavačka županija. 2500 ratnih invalida, 600 poginulih bojovnika, policajaca, tražimo još danas nestale. Jednostavno, brojke su stravične. Brojke su stravične i danas se sjećamo akcije UNA, kada su ginuli najbolji sinovi hrvatskog naroda. I naprosto Sisačko-moslavačka županija ima obvezu i uvijek će imati obvezu biti na pomoći svima onima koji poštuju Domovinski rat, koji cijene vrijednosti, koji se sjećaju naših poginulih vitezova, a pogledajte, uvijek ćemo biti na pomoći i uz naše obitelji, uz naše majke kojima je najteže. I danas mi je izuzetno drago kad sam vidio koliko je preživjeli branitelji.